zamjenom što dođeš tu malo. Evo, ovo je silos u Virovitici. Ovo crveno su antenski sustavi od odašiljača i veza. Znači M1, M2, multiplex kao i Evo TV. Ovdje je prijemna antena za DAB i prijem sa satelita za Radio Mariju. Uzimamo signal sa satelita na frekvenciji 11.595 Hrvatskog Telekoma i to se umodulirava u frekvenciju Radio Marije 88.3. Ovdje su predajne dvije Yagi antene Radio Marije. Znači jedan smjer, dobitak, ovo vidite, 3 decibela i smjer prema pitomači, također 3 decibela vertikalni dobitak. Ovo tu što vidite stup, to je diplekser u kojem se udružuju te dvije antene na valni konektor. I evo ga, prekrasan vidik, u daljini vidi se šećerana, vidi se centar, evo malo ću sad ovdje da dođemo bliže, prelijepa panorama, spoj Slavonije i Podravine, evo ovdje je pogled prema Podravini, prema Bilogoru, Bilogora, i idemo, evo kolega Mile, mi smo ljubitelji visina, znači ovdje je sigurno što se tiče, i evo ga, pogled prema Slavoniji, u daljini vidi se Mečak, znači brdo iznad Pečuha, u onome smjeru gdje se nalazi i njihov poznati televizijski odašiljač. A evo, ovdje tu su antene odašiljača i veza. Inače, zanimljivo je da ovdje C-multiplex emitira na frekvenciji Zagrebačke regije, dok E-multiplex emitira na frekvenciji regije D2, koji je ovdje za sinhrono sa Papukom i Psunjom. Evo, manje više to je to. Ovdje se vidi profesionalna prijemna antena VHF područja za 206 MHz, znači za 200 band od 170 do 230 MHz. Elradova antena. Ali kažem, evo, ovdje uzimamo sa 16-tice prijem Radio Marije. Evo o kakvoj se visini radi, procijenite i sami. Evo vidi se moj crveni dole autić. Nekih 55 metara je ovo visina. Pozdrav svima!